Marijan Marijanović iz HDZ-a BiH početkom travnja preuzeo je mandat zastupnika u federalnom parlamentu, nakon što je Lidija Bradara izabrana za predsjednicu Federacije BiH. On je jedan od sedam novih zastupnika koji su zamijenili one koji su prelaskom u izvršnu vlast napustili parlament. Nijedan od njih nije popunio sada upražnjena mjesta u radnim tijelima povjerenstava. Takav slučaj je u povjerenstvu za izbor i imenovanje, koje treba kandidata za Ustavni sud dostaviti parlamentu. Podsjetimo, prema ocjeni parlamentarne radne skupine, najbolje rangiran je Marin Vukoja, aktualni tajnik Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. Između ostalog nedostaju i dva člana povjerenstva za izbor i imenovanje, tako da od ukupno 11 članova trenutno to povjerenstvo broji 9 članova. Od tih 9 članova, 4 člana uporno odbijaju doći na povjerenstvo, tako da mogu slobodno reći ta manjina, dakle 4 člana od ukupno 11, uporno blokira rad povjerenstva za izbor i imenovanje. Dakle, nije sporno da oni dođu na povjerenstvo i glasaju po svom vlastitom nahođenju, dakle, ali je bitno da dođu na povjerenstvo, da odrade ono za što su plaćeni, ono za što su birani, kako bi to povjerenstvo uputilo koju god odluku povjerenstvu donese nama na zastupnički dom. Dok se to ne dogodi, nažalost, mi ne možemo ići dalje u ovoj proceduri. Marin Vukoja bio jedan od najboljih kandidata i radi toga je odabran. Potvrdio je to nedavno u svojoj izjavi zastupniku u federalnom parlamentu zastupničkog doma Rasim Smajlović iz NIP-a, koji je i član radne skupine za provođenje postupka izbora suca Ustavnog suda BiH iz federacije. Također je dodao kako ne zna zašto neki izbor Vukoje tumače kao udovoljavanje HDZ-u, jer suci Ustavnog suda BiH su nestranački ljudi. To je nešto što se spočitava evo samo Hrvatskoj demokratskoj zajednici, dok vi sada imate i bračne partnere, visokopozicionirani članova stranaka, imali ste i u dosadašnjoj praksi takvih slučajeva. Ako radite u parlamentarnoj skupštini, normalno da svi poznajete i gospodina Vukoju i niz drugih suradnika s kojima ste radili profesionalno u svojoj karijeri. Pa to je jasno da apsolutno neprihvatljivo i da kažemo da oduzma riječ svima onima iz federacije koji žele napadati Republiku Srpsku zato što ne popunjava Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Nedopustivo je da je godinu dana od kad je upražnjeno mjesto Hrvata u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Sad će neko reći nije Hrvata, ali Hrvat je otišao u mirovinu i naravno poštujućom pravnost konstitutivnih naroda Hrvat treba biti izabran, najviše rangiran gospodin Marin Vukoja koji ispunjava sve uvjete i svih su, znači oni koji su ga upoznali, poznaju da radi izuzetno profesionalno, stručno i da je najbolji kandidat za tako jedno mjesto. Ali evo, očito nije bilo spremnosti da se to uradi do sada, ja očekujem u vrlo brzo vremenu da će to napraviti. Iako je poznato ime prvorangiranog, opozicija ipak traži da se prema zastupničkom domu uputi lista s više kandidata. I tu je nastao problem, kao i u nepopunjenosti povjerenstva za izbor i imenovanje u kojem opozicija trenutno ima većinu i ne odaziva se sjednicama. No ipak očekuje se kako će Marin Vukoja, za koje kažu da je vrhunski profesionalac, što je dokazao i kroz rad u parlamentu, uskoro biti imenovan za sudiju Ustavnog suda.